danas je jedna značajna prigoda i događaj na našem fakultetu. Riječ je o održavanju 6. po redu međunarodne znanstvene konferencije Identiteti, kulture, jezici, koja ove godine nosi radni naslov Novi obzori društvenih i humanističkih znanosti. Tema je vrlo aktualna, tomu u prilog ide i činjenica da je se na konferenciju prijavio 21 izlagač. Pa evo, svjesni činjenice ne samo danas nego i u proteklim desetljećima i stoljećima napretka tehničkih, biomedicinskih i drugih znanosti pomalo su u stranu gurnute ove društvene i humanističke znanosti. Naravno, čovjek nije biće samo dakle, horizontale, nego i vertikale. Motiv ili nakana ove konferencije je zapravo aktualizirati važnost kako humanističkih, isto tako i društvenih znanosti u pokušaju odgovora na temeljna ne samo društvena nego i egzistencijalna pitanja. A jedno od najvažnijih pitanja je svakako pitanje o smislu čovjeka, pitanje o smislu onoga što ga okružuje, pitanje o smislu njegove budućnosti, a znamo da ako usko gledamo na znanost, da brojne znanosti niti mogu, niti jednostavno po svojim metodama ne mogu dati odgovore na ta krucijalna pitanja.